sve vas želim lijepo pozdraviti, pogotovo cijenjenog guvernera, uvaženog ravnatelja Žigmana, gospodina Adrovića, domaćina gospodina Niševića, uvažene dame i gospodo. Čast mi i zadovoljstvo u ime Ministarstva financija i svoje osobno ime pozdraviti sve sudionike, sada već kako smo čuli tradicionalne konferencije. U zadnjih, evo sad koliko već 18 mjeseci, vjerujem da svi govori ovako, pogotovo od strane nas političara, počinju sa osvrtom na vremena u kojima živimo, koja su specifična i sveopće učinke i posljedice pandemije COVID-19 koju je izazvala, tako da mislim da je sad već bespredmetno ponavljati što i gdje smo, zbog čega. Uostalom, ovdje smo da nudimo rješenja, a ne konstatacije. Naravno, vlade diljem svijeta poduzimaju niz mjera kako bi smanjile negativan utjecaj pandemije na svoje gospodarstva, tako smo i mi i Vlada Republike Hrvatske radi ograničenja upravo tog negativnog utjecaja na gospodarstvo poduzeli čitav niz mjera radi očuvanja radnih mjesta, likvidnosti poduzeća, makroekonomske stabilnosti, što je u konačnici rezultiralo utjecajem na gospodarstvo Republike Hrvatske koji je, ono što i sami znate, prošle godine imao negativan rast, odnosno pad od 8,1%. To u našem slučaju vrijedi ona stara narodna da nijedno zlo ne dolazi samo. Tako smo, osim navedene krize, imali i dva razorna potresa, koji ću samo reći da otprilike procijenjena šteta oba su oko 129 milijardi kuna štete. Čuli smo neki dan ministra u Saboru kako je procijenjena trošak za sada pandemije na državni proračun bio oko 40 milijardi kuna. To je ono što nas čini još donekle specifičnom, ali to smo i navikli biti. E sada, što se tiče samih nekih proračunskih kretanja, unatoč svim okolnostima, zapravo možda samo prije toga bih napomenuo da kreditni rejting Hrvatske se nije pogoršao, dapače, on je zadržan na razini investicijskog, a rashodi za kamate su i u ovako izazovnim vremenima smanjeni za 1,5 milijardu kuna u odnosu na godinu prije. Naravno, kao rezultat upravljanja javnim dugom u skladu sa uvjetima na financijskim tržištima i odgovornim vođenjem ekonomske politike i pravovremenim odgovorima na sve šokove kojima smo bili i kojima ostajemo izloženi. Što se tiče samog javnog duga, praktički mi ćemo ovu godinu završiti i krenuti iz početka. Ova godina se projicira završiti na razini 2015. godine, a od onda imamo jedan snažniji, odnosno kao što smo vidjeli u onoj tablici guvernera, od jednih od uvjeta i smanjenje javnog duga, dakle od praktičkih tih 83,1% koliko projiciramo ove godine završiti, a prošlu godinu smo poništili sve ono što smo radili u proteklih 5 godina i završili smo na 87,3% duga u BDP-u. Tako da, ali nastavljamo dalje i jako smanjujemo dalje praktički istim intenzitetom. Što se tiče samoga proračuna, on, naravno, naši podaci, i ovdje ću se malo i našaliti, imamo po neki put malo i optimističnije, po prvi put možda u zadnjih par godina optimističnije prognoze nego kolege iz HNB-a koji su u travnju negdje i lipnju, odnosno srpnju projicirali oko 6-7%, sada smo vidjeli 8,5%, mi smo u budžetu za ovu godinu projicirali rast od 9%. Na temelju čega? Na temelju prije svega projekcija i informacija koje trenutno raspolažemo, naravno koncem ove godine dobit ćemo i točne rezultate za treći kvartal koji sigurno očekujemo da će biti dvocifreni, ali mogu vam samo napomenuti što se tiče PDV-a, odnosno proračunskog prihoda, najizdašnijeg, on je, na ovu godinu planiramo ga gotovo 61 milijardu kuna. Samo ću podsjetiti da je on 2019. bio na nešto ispod 55. Dakle, premašujemo 2019. odnosno, pardon, to je 60 i nešto za iduću godinu, a ovu godinu 56. Dakle, ovu godinu već premašujemo za milijardu 2019. što se tiče samog PDV-a. Dakle, samo u odnosu na rebalans u lipnju koji smo imali ove godine za 2,5 milijarde kuna planiramo veće prihode od PDV-a. Naravno, kad gledamo sva tržišna kretanja i ono što čine same sastavnice prognoze, sa današnjim danom vrijednost fiskaliziranih računa je 4% veća u odnosu na 2019. 21% u odnosu na 2020. ali mislim tu 2020. praktički uopće ne gledamo i ne računamo s obzirom na tu anomaliju koja je nam je napravila jedan veći reset. Što se tiče samog broja računa, on je doduše 8% manji.
u odnosu na 2019. što je iz dva razloga. Naravno, jedan je tu i dio utjecaja indeksa potrošačkih cijena, dakle nešto većih cijena, ali i veće kupovne moći, bolje kvalitete što se tiče i same turističke zone, samih turista, i ono je onako jednostavnije rečeno, ljudi su jednu godinu pauzirali pa sad su odlučili nešto više i trošiti. Što se tiče ukupnih prihoda sa današnjim danom na razini proračuna, on nam je 8% veći u odnosu na 2019. 16% u odnosu na prošlu godinu, dok su troškovi, a to je ona druga malo nesretnija strana rashoda u odnosu na 2019. 21% veći sa današnjim danom. Sve to nam je zapravo dovelo do toga da smo mi u ovoj godini, kao što je guverner napomenuo, smo i očekujemo da ćemo premašiti razinu BDP-a, realnog BDP-a iz 2019. godine, te i projiciramo rast od navedenih 9%. Dakle, prema tim svim pokazateljima možemo zaključiti da nas čeka gospodarski oporavak kojem će snažan doprinos u narednim, narodnom srednjoročnom razdoblju dati korištenje EU sredstava, pogotovo iz EU nove generacije i mehanizma za oporavak i otpornost. To je naravno pozitivan podatak kad se što je Hrvatska zapravo uspjela i osigurati ta značajna sredstva iz proračuna EU, ukupno iznosu oko 25 milijardi eura. Od toga 6,3 milijarde eura, odnosno 47,5 milijardi kuna, odnosno na bespovratna sredstva koja imamo na raspolaganju iz mehanizma za oporavak i otpornost. Naravno, tu nam se otvori mogućnost korištenja dodatnih 3,6 milijarde eura povoljnih zajmova. Dakle, kad to stavimo u kontekst našeg proračuna, odnosno naše realnosti, to iznosi čak 12% našeg BDP-a. Naravno, ono što isto treba posebno naglasiti, da kompletno financiranje iz Europske unije, pa tu nema nacionalne komponente. Ono što bi još svakako rekao što se tiče samog NPO-a, dakle, u 5 godina plana, zapravo provedbi plana oporavka, povećalo bi se BDP kumulativno za dodatnih 4,2% i zaključno za 2026. u odnosu na 2020. to bi iznosilo gotovo 17 milijardi kuna veći BDP u odnosu da ga ne bi i bilo. Dakle, to je jedna velika prilika i tu bi samo napomenuo da to nije prilika, kao što sam neki dan imao u jednoj emisiji, razgovarati onu staru izreku Konfucija, da bolje čovjeka nauči loviti ribu nego mu daj ribu. Upravo smisao nacionalnog plana oporavka i otpornosti je naučiti kako loviti ribu, da mogu tako metaforički reći. Dakle, to su niz kriterija, polugodišnje su isplate, već smo dobili ovih 818 milijuna eura na računu, nešto malo više kao avans, svakih 6 mjeseci idu isplate ukoliko se određeni kriteriji ispunjavaju. Mi do kraja godine moramo ispuniti 34 kriterija, već smo bili prije mjesec dana već u 8, sada smo ih postigli na dvocifrenu razinu i krećemo istom tom tempom u ispunjavanju. Dakle, nema ništa što bi se reklo samo radi sebe, nekog davanja sredstava samo radi pomoći, nego upravo ciljevi su reformski projekti, niza zakona i ono što će kasnije ostati kao samo rezultat tih sredstava. Ono što je također guverner spomenuo, euro, dakle, apsolutno Republika Hrvatska, kao što ste vidjeli, to ću kratko proći, ali mislim da je bitno uz ovu pandemiju, mislim, euro da je pogotovo na ovakvim skupovima tema koja je apsolutno aktualna, pogotovo kada govorimo i o bankarskom sustavu i financijskim tržištima. Mi smo uspješno proveli mjere koje su obvezale u pismu namjere ulaska u europski tečajni mehanizam i ono što je možda bitno i volio bih istaknuti, da se tih obvezali smo se na provedbu određenih dodatnih mjera u područjima koje se odnose na jačanje okvira za borbu protiv pranja novca, smanjenja administracije i financijskog opterećenja na gospodarstvo, daljnjim pojednostavljanjem administrativnih postupka i smanjenjem parafiskalnih i neporeznih davanja. Dakle, ono što ste imali prilike ove godine čitati u medijima, ukidanjem raznih biljega i ostalih parafiskalnih opterećenja, sve to nama donijelo ovaj RM2 faza, odnosno ulazak u eurozonu, što smo mi i povrh onih osnovnih kriterija se obvezali napraviti. Naravno, tu nam ostaje još i poboljšanje korporativnog upravljanja državnim poduzećima i jačanje nacionalnog stečajnog okvira. Do sada su ispunjeni svi preduvjeti i poduzimaju se naravno daljne aktivnosti, ciljem da se uvede nova valuta na ciljani datum kao što ste vidjeli, a upravo je Europska komisija izvijestila države članice europodručja kako Republika Hrvatska provodi preuzete mjere
preuzete obveze sukladno definiranim rokovima. Ako se ispune svi zadani kriteriji, dakle očekivani datum 1. siječnja 2023. Kako će to biti? Samo kratko, dakle, Vlada će Hrvatskom saboru predložiti donošenje zakona, dakle krovnog zakona kojim se uređuje uvođenje eura kao službene valute u RH, za čiju izradu je nadležno Ministarstvo financija, ali osim toga zakona, potrebno je za punu prilagodbu hrvatskog zakonodavstva donijeti, odnosno izmijeniti preko 1000 važećih propisa i podzakonskih propisa. To je ogroman posao koji nas čeka, ali u dvije faze, znači odnosno u dvije skupine. Prva skupina sadrži 118 propisa, od čega 46 zakona i 72 podzakonska akta koja su apsolutno neophodna kako bi euro postala službena valuta u Hrvatskoj. Ostalih 939 propisa će se mijenjati sukladno vezani uz manje odredbe koje je vezana kuna, sukladno njihovom redovnoj proceduri. E sada, sam proces uvođenja eura zahtjeva naravno opsežne aktivnosti, pri čemu financijski sustav će biti jedan od najangažiranijih dijelova. Što je nekako i logično ako imate u vidu složenost aktivnosti koju se u njemu provode. Banke i ostale financijske institucije trebat će provesti brojne izazovne prilagodbe sustava kako bi se podrupala i osigurala uspješna implementacija naravno eura kao nacionalne valute. Trebat će primjerice provesti prilagodbe sustava koje omogućuju konverziju plasmana, depozita, transakcijskih računa, ali i udjela u mirovinskim fondovima i investicijskim fondovima. Dakle, tu su brojni elementi koje će trebati posložiti, dakle, primjerice, provođenje platnih naloga, plaćanje kartičnih transakcija, podizanje gotovine na bankomatu, kupnja prodaja dužničkih klivačkih vrijednosnih papira i tako dalje. Dakle, sve to uz, naravno, ono što je jako bitno, je nužno osigurati i pravovremenu i točnu informiranost klijenata i svih institucija. Dakle, svi segmenti financijskog sektora bit će uključeni u proces uvođenja eura, što će iziskivati značajan doprinos svih raspoloživih sredstava, kako ljudskih, tako i materijalnih. No, svi znamo, svjesni smo da ulazak u eurozonu nije svojevrsni samo trošak, da je i u interesu upravo vas, odnosno svih financijskih institucija, unaprijediti mogućnost hrvatskih poduzeća i građana kroz uključivanje na jedinstveno euro područje koji prije svega svojom veličinom osigurava gospodarsku stabilnost. Time smanjuje nesigurnost, potiče ulaganja, što posljedično rezultira otvaranjem novih radnih mjesta i stvaranjem većeg životnog samog standarda naših građana. Još bih napomenuo samo što se tiče europodručja, da ulaskom u europodručje Republika Hrvatska će postati članica Europskog mehanizma za stabilnost, čime će putem različitih instrumenata imati pristup dodatnim sredstvima u slučaju krize. Upravo za krizu i izazvanu pandemijom bolesti COVID-19, ESM je osigurao pomoć državama članicama u iznosu od 2% BDP-a svake članice, stvarajući tako veliku i važnu sigurnosnu mrežu. Dakle, da ne ponavljam sve benefite, nedvojbeno je da će imati uvođenje eura pozitivan učinak na hrvatsko gospodarstvo. Kroz najvažniju pojedinačnu korist je naravno i ukidanje valutnog rizika, prema čemu je hrvatsko samo gospodarstvo izrazito izloženo. Zaduživanje će biti ponovljenje, naravno, i time stvaramo, kao što smo vidjeli iz ovog primjera, povećat će se otpornost gospodarstva na vanjske šokove. Nadalje bi se kratko osvrnio samo i na tržište kapitala, dakle nešto što Europska unija prepoznaje kao jedan od mogućnosti bržeg izlaska iz ove krize i paralelno radi u dva segmenta svojevrsne liberalizacije, omogućavanja većih financijskih aktivnosti na području tržišta kapitala uz paralelnu brigu o jednoj dodatnoj sigurnosti i stalno normatizirajući, zapravo regulirajući tu sve operacije na financijskim tržištima. Dakle, još u jesen 2020. je donesen na razini Europske unije novi akcijski plan stvaranja jedinstvene unije tržište kapitala koji bi u potpunosti trebao zaživjeti do 2022. godine. Tu su predstavljene brojne mjere kojima se želi potaknuti izlazak novih izdavatelja na burzu, omogućiti lakše i povoljnije financiranje održivih malih i srednjih poduzeća, otvoriti prostor ulagačima za veće trgovanje vrijednosnim papirima, kao i olakšati prelazak na održivo i ekološki prihvatljivo poslovanje u gospodarstvu. Dakle, prije svega
zeleno. To ću kasnije nešto malo reći. Ono što bi još kratko napomenuo, samo osvrnuo se na recentne zakonodavne aspekte u kojima mi iz Ministarstva financija zajedno sa partnerima, prije svega i HANFA-om i HNB-om, reguliramo i prenosimo određene direktive. Dakle, u srpnju ove godine donesen je zakon o izmjenama i dopunama zakona o tržištu kapitala, gdje su između ostaloga uvedeni, znači, pojednostavljeni zahtjevi za investicijska društva i nadležna tijela radi ocjene adekvatnosti aranžmana i postupaka. Dakle, propisan je i jedinstveni inicijalni kapital investicijskih društava. Dakle, sve ono na razini mi što pokušavamo, naravno uz obvezu prenošenja svih direktiva i osiguranje implementacije, odnosno provedbi uredbi, idemo uvijek korak dalje i anticipirajući što treba, što je potrebno da se naše tržište kapitala dodatno oživi i dodatno stvore uvjeti i okviri za daljnji rast. Mislim da ćemo se svi složiti da ono nije još na onoj razini koju bi mi željeli ili koje bi trebalo biti. Tako, recimo, tu se radi o različitim regulatornim rasterećenjima sudionika na tržištu što se tiče pružanja financijskih usluga i same burze. EU paket oporavka u segmentu tržišta kapitala, osim uvedenog regulatornog rasterećenja, tu je naravno, to postiže se i uvođenjem novog kraćeg prospekta. Dakle, sve kako bi se zapravo olakšao pristup tržištu samog kapitala i potaknuti ih na alternativni pristup izvora. Mi prvenstveno u Hrvatskoj, to ćete se svi složiti, dosta smo još uvijek bankocentrični. Što se tiče recimo zakona o alternativnim investicijskim fondovima, on je stupio na snagu 21. listopada, dakle prije nekoliko tjedana, naravno osim sa ciljem usklađivanja sa europskim direktivima, koji je glavni bio cilj da se uklone prekogranične, odnosno prepreke za prekogranična trgovanja. Mi smo tu i omogućili osnivanje komanditnog društva kao mogućeg oblika zatvorenog alternativnog investicijskog fonda uz do sada što je bio DO i DD. Također smo radili reklasifikaciju, odnosno same kriterije za društva za upravljanje investicijskim fondovima kad se govori o pragovima. Dakle, digli smo ih sa 75 na 350 milijuna u slučaju korištenja financijske poruge. Zašto? Zato što sada smo dobili 9 novih malih, 2 nova srednja, jer oni imaju propisan najmanji set obveza i najveću fleksibilnost u poslovanju. Dakle, dereguliramo u jednom dijelu da su više fleksibilni kako bi se potaknulo samo osnivanje. Mislim da sam negdje i pročitao da su dobivene dozvole za još nekoliko ili 2 ili 3 nova. Apsolutno ono što je bitno, da i mi smo imali, kao što sam rekao, i prije krize svijest da treba potaknuti tržište kapitala. Ono što je recimo neko svjetlo u tom tunelu našem je i što smo imali početkom ove godine i izdavanje municipalnih obveznica. Grad Varaždin nakon dugo vremena je izašao i tu se pokazao interes. Izdane su obveznice u nominalnoj vrijednosti 63 milijuna kuna, ali interes, odnosno upisa, je bilo preko 230, dakle više nego 3,5 puta. Dakle, očigledno postoji interes i mi sigurno i sa razine države moramo naći adekvatne modele i djelovanja kako da bi to i tako dalje napravili. Što se tiče najave, ono što je danas, što je sada u proceduri donošenja, je zakon o provedbi uredbe o europskim pružateljima usluga skupnog financiranja ili takozvanog crowdfundinga, kojim će se omogućiti prekogranično djelovanje platformi za skupno financiranje, a time i posljedično i prikupljanje kapitala od punog većeg broja ulagatelja, što i nadamo se da će potaknuti i na neki način buđenje tržišta kapitala u Republici Hrvatskoj. Dakle, svakako ono što sam samo za kraj i spomenuo, jedan od fokusa današnjice, odnosno i budućnosti, kao što vidite, je i poticanje investitora ulaganja u zelene projekte. Tako će zapravo ne financijske informacije postati jednako važni parametri ulagateljima kod procjene ulaganja kao i klasični financijski podaci. Dakle, same promjene koje Europska unija forsira i koje želi uvesti taj dio priče oko zelenih politika, očekuje zapravo da financijski sektor ima ključnu ulogu u procesu tranzicije prema održivom gospodarstvu, i to upravo kroz aktivno usmjeravanje prikupljenog kapitala prema tim održivim ekonomskim projektima. Tu Europa ide i korak dalje. Prijedlog koji se trenutno raspravlja na Vijeću Europske unije, uredba o dobrovoljnom europskom standardu za zelene obveznice,
Dakle, on bi trebao biti dostupan svima izdavateljima te im olakšati financiranje održivih ulaganja. Znači, to bi zapravo trebao poslužiti kao jedan svojevrsni zlatni standard za korištenje zelenih obveznica za prikupljanje sredstava na tržištu kapitala radi financiranja ambicioznih i velikih samih ulaganja, naravno u sve ispunjavanje onih uloga za zaštitu i održivost ulagatelja, odnosno da bi se spriječilo taj takozvani greenwashing, odnosno zeleni marketing. Dakle, danas zaključno u ovo razdoblje svih ovih poteškoća koje smo se našli, potrebno je omogućiti veće financiranje putem tržišta kapitala u cilju postizanja uspješnog i održivog oporavka. Dugoročno financiranje putem tržišta kapitala potencijalno mogu pomoći naravno i u smanjivanju ovisnosti o kratkoročnom financiranju i usklađivanju dugoročnih ulaganja sa samim dugoročnim kapitalom. Dakle, naravno da razvijanje tržišta kapitala može i samim kućanstvima, tu kada dolazimo i do sigurno jedne velikog potencijala obveznih mirovinskih fondova, sama kućanstva mogu pružiti bolje prilike radi ulaganja, radi uspješnijeg upravljanja štednjom i naravno planiranja za mirovinu. Evo, naravno, Ministarstvo financija će kao i do sada slušati sve inpute koje dobivamo i od vas na samom tržištu i od regulatora, naravno uz sve direktive i aktivno sudjelovanje na samim sastancima Europske komisije i Europskog vijeća, gledati da napravimo okvir, da omogućimo sve što možemo da bi upravo povećanja tih aktivnosti tržišnog kapitala, mi smo daleko od toga, dakle, guverner je i najavio i sada je u proceduri na vladi u prvom čitanju novi zakon o pokrivanjem obveznicama, imali smo prvo čitanje za sekuritizaciju. Apsolutno su to neki alati i okviri koji postoje, koji se danas ne koriste, ali mi ćemo napraviti sve kako bi upravo išli korak dalje i informiranjem i podizanjem financijske pismenosti kao glavnim preduvjetom razvoja tržišta kapitala uspjeli te alate koji su nam dani na raspolaganje i koji smo onako došli na preskokce, neko je razvio svoje tržište kapitala desetljećima, mi smo došli sada gdje je nekom trebalo 50 godina da shvati kako najbolje to regulirati, kako se najbolje zaštititi i to mi apsolutno trebamo iskoristiti. Još jednom svima hvala na pažnji i ugodan ostatak radnog dana. Hvala vam.